Ovo je jedan video za mlade djevojke ili osobe koje tek planiraju uploviti u bračnu luku, odnosno ući u zajednički život s partnerom ili partnericom. Nažalost, mi kad smo mladi i naravno da bi ovo bilo dobro da su nam rekli ranije i da smo mi u to povjerovali, ali nije nas niko učio i kad smo mladi mi gledamo da nam se netko sviđa, da možda imamo iste hobije, da možda nekako živimo slične živote ili jednostavno nas privuče nešto suprotno od onoga što mi jesmo ili kakvi jesmo. I sve to nekako ide u toj zaljubljenosti, ide u toj nekoj sreći da napokon budemo zajedno. Međutim, niko nas ne uči da su vrijednosti u životu jako važne i da bi bilo dobro da s vašim partnerom ili partnericom imate zajednički cilj u životu. I nekako vi, ako ste već riješili svoj slučaj što se tiče tih partnerskih odnosa, možda ne bi bilo loše da ovo podijelite s vašim kćerkama i sinovima koji još to nisu učinili, da im objasnite kako i na koji način bi bilo dobro da biraju partnera ili partnericu. Mnogi od nas su upravo u tome pogriješili jer nismo ni razmišljali, ali nismo ni znali da bi to tako trebalo. Nažalost, to nas ne uče u toj nekoj životnoj školi, a trebali bi, zato što vi dijelite svoj život sa partnerom ili partnericom i sve što ta osoba radi utječe na vas i vi utječete na tu osobu. I naravno da zbog tih partnerskih odnosa mnogi pate, mnoge osobe se i fizički razboljevaju zbog toga što negdje pokušavaju sačuvati to nešto što se sačuvati ne da. Pokušavaju objašnjavati, nekada upadnu čak i u odnos s toksičnom osobom, odnosno s nekim ko možda čak ima i neki poremećaj. I onda su to godine i godine muke i truda da nešto izvedete na pravi put, a onda u međuvremenu dogode se ili planiraju se djeca, dogodi se neka zajednička imovina ili planira se zajednička imovina i onda taj odlazak bude sve teži i teži, a tu negdje počinju polako pritiskati i godine i mnogi ljudi cijeli život ostanu u odnosima koji im ne odgovaraju. Za početak bilo bi jako važno da utvrdite koje su vaše vrijednosti, to jest što se vama najviše sviđa kod nekih drugih ljudi, možda nekih uzora ili ljudi koje najviše cijenite, koje su to osobine koje vi smatrate vrijednima da bih neko trebao imati u životu. I to su neke osobine za koje ste vi spremni i potruditi se, i uložiti, i boriti se za njih, i pokazati koliko su vrijedne. Dakle, to je nešto što je kod vas bez kompromisa. Dakle, držite do toga i to vam je važno. Naprimjer, meni je u životu važna obitelj i važan mi je mir. Nekim drugim ljudima je važno nešto drugo. Nekom je važno, ne znam, zabava, sloboda. Recimo, meni je važna i karijera, dakle važno mi je da u životu radim ono što volim. Naravno, ako nekom je važan integritet, recimo meni isto važan integritet, autentičnost mi je isto tako jako važna. Dakle, nekom je važna iskrenost, nekom je važna marljivost. Svako ima nešto svoje što mu je važno. Tako da, dragi moji ljudi, dobro provjerite, znate li vi što je kod vas ključno i s čim biste se vi povezali s tom osobom. Naprimjer, ako je vama važan mir i obitelj kao meni, teško da ćete dobro proći s osobom kojoj je važna sloboda i zabava. Recimo, spletom okolnosti, dobro, imala sam i 17 godina pa sam neke stvari definitivno odlučivala na način koji sam opisala u početku ovog videa. Meni se jako sviđalo to što netko voli zabavu i što želi želi slobodu, jer je to na neki način bila suprotnost od onoga kako sam ja živjela i svidjelo mi se ta nonšalancija, svidjelo mi se ta bezbrižnost. I nekako za te mladalačke dane to vam baš bude onako fora i lijepo. I zaista je bilo lijepo što se tiče toga. Međutim, kako idu godine, onda ste sve bliže tim nekim svojim potrebama i vrijednostima, a to je mir i obitelj. I onda shvatite da s nekim ko želi slobodu i zabavu cijeli život, ne možete ostvariti taj mir i obitelj, jer jednostavno imate potpuno drugačije poglede na život. I onda naravno da takvi odnosi ili će patiti, ili ćete u nekom trenutku odlučiti odmaknuti se iz tog odnosa. Zato je važno da vidite isto kakvi su ciljevi osobe s kojom stupate u bračnu zajednicu, s kojom planirate živjeti.
čije ta osoba planira u životu, ne znam, stvarati materijalno ili ne planira. Je li ta osoba koja je, ne znam, želi obitelj u smislu više djece ili ne želi. Je li to osoba koja je važna vjera ili nije važna vjera, odnosno duhovnost. Dakle, važno je da znate u kojem smjeru vi oboje idete. Dakle, što želite kreirati, stvarati, kraživati, kako želite da ta zajednica izgleda. Ti ciljevi trebaju biti mjerljivi i specifični i vremenski, naravno, trebaju biti definirani, a vrijeme tu nekako zna nekad biti na knap. Posebno ako kasno shvatimo što želimo i onda praktički imate nerealistične vremenske okvire, ali nisu nerealistični ciljevi, da ste ranije krenuli. Tako da puno situacija se dogodi da možda nešto što ste željeli, jednostavno niste uspjeli realizirati jer niste imali s kim ili niste imali kako, ili vas je neko u tome kočio, ili jednostavno ste imali previše posla popravljajući stvari koje ne idu. Tako da molim vas, dobro razmislite o tim vrijednostima, dobro razmislite kako se nadopunjujete, jeste li iz sličnih obiteljskih situacija u smislu da osoba zna kako vi funkcionirate, da je to prirodno, normalno, ne da vam se neko čudi, da non stop govori da vi niste normalni, da je s vama nešto nije u redu i tako. Znači, ako se tu ne možete razumjeti u smislu da ste kompatibilni, da se dopunjujete, onda će te stvari s vremenom postajati sve gore, odnosno kako budete išli u godine, tako će te razlike biti uočljivije, odnosno mi godinama nekako postajemo još čvršći u tim svojim vrijednostima ako smo radili na njima. Tako da obratite pažnju i molim vas, zaljubljenost je divna stvar, ona traje određeno vrijeme, ona je divna, stvarate nekakve leptiriće i pokreće ljude na nešto lijepo, na nešto što će svakako im do životu donijeti neko vrijeme i uživanja i slično. Međutim, kada ide vrijeme, vrijednosti dolaze do izražaja, a ako želite s nekim stupiti u brak ili u odnos, svakako pretpostavljam da želite da to bude na duže vrijeme, tako da je ovo jako važno da uklopite, odnosno razmislite na vrijeme prije nego što ste se vezali. Eto, bit će mi drago da ovo podijelite s nekim kome bi moglo biti korisno i da napišete kakve su vaše vrijednosti, a kakve su vrijednosti vašeg partnera ili partnerice, čisto da ljudi imaju dolje primjer i da vidite koje su to tu razlike, što je tu sukobljeno, ako je sukobljeno, odnosno ako je slično, što je slično, da ljudi vide kako sa sličnim bolje funkcioniramo, uvijek bolje nego s onim što je suprotno, a u zaljubljenosti nas su nam te suprotnosti itekako simpatične, slatke i nešto što nas onako izdaleka privlači. Eto, želim vam puno uspjeha u tim partnerskim odnosima i nadam se da ćete dobro odabrati. Pozdrav, i ako trebate konzultacije, znate moj mail elvira@vilax.hr. Hvala vam puno.